Pozdrav, evo Hrvatska gimnastička reprezentacija je na Europskom prvenstvu u Švicarskoj. Mi cure natječemo dan prije muških i upravo smo se vratile s podijum treninga koji smo odradile super. Što se tiče očekivanja, mislim da su vremena takva da nema puno prostora za velika očekivanja. Samim time jer nas je ovdje, čini mi se, 38 zemalja i nešto manje od 300 natjecatelja, što je stvarno velik broj za trenutne mjere i za trenutnu situaciju. Tako da se prvenstveno nadam da će taj dio proći u redu, da ćemo mi kao reprezentacija proći COVID testiranja bez problema i uopće moći pristupiti natjecanju. Druga otežavajuća okolnost je ta što nismo imali ni jedno međunarodno natjecanje prije ovoga, tako da će sigurno ta natjecateljska trema biti nešto veća nego što bi bilo da smo odnatjecali nekakve bar svjetske kupove ili nešto prije. Ali evo sad smo na podijum treningu stvarno pokazali da smo u formi, da smo dobro trenirale i nadam se i mislim da ćemo isto to pokazati i za dva dana na natjecanju.